ovih 30 godina naše slobode i samostalnosti, svi veliki, strateški, najvažniji procesi, formativni procesi, transformacijski procesi, bili su vođeni različitim vladama HDZ-a, parlamentarnim većinama HDZ-a zajedno sa našim partnerima i ostavili su ogroman trag na postignuća i na današnjicu Hrvatske. Iz toga trebamo biti hrabri, odvažni, kao što smo rekli prije nekoliko godina i u našim unutarstranačkim izborima, i raditi svakoga dana svim svojim znanjem, svim srcem za boljitak Hrvatske. To govorim sada ne iz pozicije onoga koga je Ante i zajedno sa Darijom Kalmetom i sa Nedeljkom Dujićem i Brankom Bačićem podržao ovdje 2016. u jednoj zahtjevnoj situaciji kada je bilo dosta neizvjesno da ćemo ponovo pobijediti na parlamentarnim izborima, nego govorim iz pozicije nekoga ko 7. godinu ima čast i voditi Hrvatsku demokratsku zajednicu zajedno sa svima vama i voditi Hrvatsku vladu i uz iskustvo svih ovih ogromnih izazova koje smo imali. I zato je u političkom smislu važno da kada neki donedavno nepostojeći akteri na političkoj sceni kažu ili Hrvatska ili HDZ, pa da se gotovo s podsmijehom odredimo prema takvima. Zamislite kad se neko usudi reći ili Hrvatska ili HDZ. Reći to stranci koja činila praktički sve za Hrvatsku. Reći ljudima koji su dali doprinos svemu što je strateški važno za Hrvatsku. To kažu oni kojima su članstvo u Schengenu i europodručju, znate što, sjajna vijest. Ste ispratili tu formulaciju? Da je to sjajna vijest. Znate ko to može reći? To može reći moja kolegica, estonska premijerka jučer u Tallinnu, Kaja Kallas. Za nju je to sjajna vijest i čestita i podržava. Ali kad je neko politički akter u Hrvatskoj, vodi neku stranku, iza njega je strateško postignuće tek samo vijest, onda je takva rečenica razotkrivajuća. Razotkrivajuća je u svojoj suštini, a ona znači da ti politički akteri nisu nimalo pridonijeli strateškim procesima koje vodi Hrvatska demokratska zajednica kroz institucije Hrvatske države, koji nisu identificirani sa tim postignućima, pa oni njima slični lakonski izađu iz sabora, ne uključuju se na glasanje ili ovi pametniji među njima glasaju protiv participacije hrvatskih vojnika ili dolaska ukrajinskih vojnika u Hrvatsku. E tu je ta velika razlika. To je razdjelnica politička. Onih koji dobro vide i znaju što je dobro i korisno za Hrvatsku i što je u skladu s našim vrijednostima, našim prioritetima, sa doprinosom onome što je dio zapadnog kruga, onoga kojem smo težili, kojem je hrvatski narod nastojao pristupiti, i onih koji s tim nemaju veze, s kojima je važnija površna, politikanska, nesadržajna crtica da bi bacili neku mrvicu blata prema HDZ-u.